Pozdrav najdrži moja Dragana je ovde. Kada je odabir partnera u pitanju, usudit ću se da kažem da najveći broj ljudi traži sebi partnera ili procenjuje da li će sa nekim ući u vezu na osnovu toga da li se između njih i te osobe dogodila hemija, da li je buknula strast. I ovo je krajnje legitimno, ja ovo podržavam, pogotovo što ja stvarno smatram da u veze treba ulaziti otvorenog srca, bez predrasuda, zato što želimo nekoga, imamo potrebu za tom osobom i tako. I na kraju krajeva mislim da u veze ne treba ulaziti proračunato i iz praktičnih razloga. Međutim, svako ko je ikada bio u dugoj vezi, ili barem u vezi duže od 6 meseci, zna da su hemija i strast samo trenutna stanja. I da hemija i strast prolaze ili se u najboljem slučaju pretvore u nešto drugo. Tako da ako imate vezu koja je zasnovana na samo ova dva elementa, moguće je da u rukama imate nešto vrlo tanko i na klimavim nogama i nešto što će nestati onog momenta kada nestane hemije i strasti. E sad, kako bi ako ovo nije dobra mera procenili da li sa nekim ulaziti u vezu, da li ima smisla pokušavati, da li tu ima potencijala za dugu i pravu vezu, naravno ako tražite dugu vezu, da li ulagati energiju i vreme. Prema mom mišljenju, dobar parametar bi bio taj da li biste se družili sa tom osobom, to jest da li biste bili prijatelj sa tom osobom i da niste emotivno involvirani i da nema šanse za nikakvim fizičkim, to jest seksualnim kontaktom. Ako je vaš odgovor da, družio bih se sa tom osobom, sjajno, samo napred, bravo za vas. Međutim, ako vaš odgovor nije čisto da, ako je pa fali ovo, onda možda da malo povučete ručnu i razmislite da li ima smisla ulagati vreme i energiju u nešto što možda neće opstati na duge staze. Sad ovdje imamo problem. Houstone, imamo problem. Problem je taj što kada želimo nekoga, kada osjećamo prema nekom hemiju i strast, mi ga ne vidimo dobro. Mi smo skloni da ga idealizujemo, da mu pripisujemo epitete koje on nema, da zažmurimo na jedno oko, na neke očigledne stvari, na mane i manjkavosti, da ignorišemo neke stvari, da uradimo bilo šta da budemo sa tom osobom. I šta u ovom slučaju možemo da uradimo? Pa možemo da pozovemo u pomoć svoje prijatelje. Ovdje je red na njih. Kako se ono kaže? Mi smo produkt 5 ljudi koji nas okružuju. Njima smo slični. Ako su oni naši prijatelji, mi smo ih birali prema sopstvenim afinitetima. Znači, oni podsjećaju na vas. Jedina razlika između vas i njih ovog momenta je u tome što oni nisu emotivno involvirani sa tom osobom. Znači oni tu osobu vide objektivnije, vide joj mane i manjkavosti, vide gde nije baš u redu i vide šta bi moglo da pođe po zlu nekada u perspektivi. Naravno, pričamo o prijateljima koji su stvarno dobri prijatelji, iskreni prijatelji i tako. Tako da, možete da pitate svoje prijatelje šta oni misle i šta vide u tom vašem budućem ili možda i trenutnom partneru. I ako većina njih kaže, pa vidi, to nije to i argumentuje to, ili ako većina njih ne želi da provodi vreme sa tom osobom, ali neće da vam kaže zašto, zato što su previše pristojni i ljubazni, onda možda treba da razmislite da li je ta osoba stvarno prava za vas pored sve te vaše hemije i strasti koje osjećate. Međutim, imamo još jednu dobru meru po kojoj možete da procenite da li je to prava osoba za vas, a to su njeni prijatelji. U ovom videu se mnogo oslanjamo na prijatelje. Kao što ste vi produkt 5 ljudi oko vas, tako je i ona produkt 5 ljudi oko sebe. Ona je birala te ljude, znači da oni njoj odgovaraju. I ako vama ne odgovaraju ti ljudi, izvesno je da pre ili kasnije će prestati i ta osoba da vam odgovara. I sad će neko od vas možda reći, pa ovo baš i nije fair, mislim ljudi imaju prijatelje iz detinjstva ili su jednostavno dobri i zapravo ta osoba ne podsjeća na njih. Imajte u vidu da postoji ozbiljna šansa da se ta osoba zakamuflirala, da joj se vi dovoljno dopadate, da radi stvari samo da vas privuče, da nije potpuno iskrena i da se ne ponaša kako se redovno ponaša u redovnom životu, pardon. Na kraju krajeva, onog momenta kada nestane te prve zaluđenosti i toga, vi ćete se vraćati prijateljima, on svojim, vi svojim, i verovatno ćete probati da se izmešate i da uključite prijatelje s jedne i sa druge strane. Kakve su šanse da potpuno isključite iz svog ljubavnog života vaš socijalni život? Verovatno postoje šanse, ali ja vam to ne preporučujem. Ako isključite svoj socijalni život i odlučite se samo za taj partnersko-ljubavni život, bit ćete nesrećni. Zato što ćete se odreći nečega vama jako važnog, a druga stvar, nećete da imati da radite ništa drugo osim da idete na posao i da se viđate sa tim svojim partnerom. I pre ili kasnije ćete dosaditi jedno drugome. E sad, uz pomoć prijatelja o tom svom potencijalnom budućem partneru možete također da saznate mnogo stvari koje sutra mogu stvarno da vam budu korisne. I zato prva stvar na koju treba da obratite pažnju je kako se taj vaš budući partner ponaša prema svojim prijateljima. Kako ih tretira, koliko ih uvažava, kako priča o njima i takve stvari. I zato, ako ikada čujete od tog svog budućeg partnera rečenicu poput "Ej, ovo ne bi trebalo ti kažem, tajna je, nemoj širiti dalje, ali taj moj prijatelj radi ovo" ili "rekao mi je ovo, samo nemoj širiti dalje". Ako ikada čujete nešto tako, bežite glavom bez obzira. Zato što šta to znači? To znači da je taj vaš budući partner ubedio tog nekog svog prijatelja da je on osoba od poverenja i da može da mu poveri svoju tajnu, a onda je tu njegovu tajnu prodao za partiju trača sa praktično nepoznatom osobom, to jest vama. I šta mislite, koliko će vremena proći pre nego što se vi nađete sa one strane gde ste ispričali nešto intimno svoje, nešto poverljivo, neku tajnu, i taj neko priča vaše tajne nekome isto tako nepoznatom. To je prva stvar. Druga stvar je da treba da vidite da li ta osoba ima ljude iz svoje prošlosti u svom životu. Ovo nije baš neka jaka mera i zato ću se ograditi. Reći ću da nije uslovno da se druži sa tim ljudima, da bude blisko konektovan. Ali ako ima ljude iz svoje prošlosti u svom životu, znači da ume da čuva ljude. E sad, svašta se nešto menja, neko otputuje pa ne održi kontakte, neko se jako promeni, ljudi se raziđu i tako, tako da ovo nije možda jako dobar parametar, ali može da posluži. Sljedeća stvar koja može biti korisna je da li ta osoba misli da je uvek u pravu kada su njeni prijatelji u pitanju. Naprimjer, kada dođe do nekog konflikta, kada dođe do neke svađe, da li ta osoba govori: "Ne, on je meni uradio to, ponašao se ovako i ovo i ja ništa tu nisam ni odgovoran ni kriv." To važi i za bivše partnere, ali da ne ulazim u ovo, ali to može da znači da ta osoba uopšte nije svesna sebe, da nije svesna svoje greške i kako je ona učestvovala u toj situaciji da se dogodi to što se dogodilo. Tako da, eto, jako smo zloupotrebili prijatelje, ali zato da malo popravim stvari, ću vam dati jedan simpatičan bonus. Da je moguće da ste vi toliko zaluđeni nekom osobom, toliko zaslepljeni nekom osobom i potrebom da imate, da ne vidite oko sebe, među svojim prijateljima, neke sjajne ljude koji bi vam sutra bili odlični partneri. Tako da možda malo da otvorite oči, možda skinete ružičaste naočare u vezi te neke osobe, da pogledate ko vas gleda i ne trepće, ko sluša svaku vašu reč i upija i ko možda i pokazuje već znake da želi nešto sa vama, ali vi ne možete da vidite od gledanja u tu svoju zvezdu sjajnu. Eto, ja se nadam da vam je ovaj video koristan. Ako jeste, like, subscribe, ako već niste, pošaljite nekome ako mislite da će mu biti vredan ovaj video i komentarišite naravno, a mi se vidimo brzo sa novim videom. Ćao!